Poštovane kolegice i kolege, mislim da apsolutno nikoga neću iznenaditi kada kažem da je stanje na HRT-u loše. Ne loše, nego katastrofalno. I to nije od jučer, stanje je takvo dugi niz godina. I ironija sudbine je da će u konačnici glavni ravnatelj HRT-a biti razriješen ne zato što je svoj posao ravnatelja obnašao loše, nego zbog nečega što možemo nazvati izvannastavnim aktivnostima. On će na kraju biti razriješen zbog onoga što je radio u fušu. A u fušu je služio kao teklić pokojnom gradonačelniku grada Zagreba Milanu Bandiću i za to sasvim dobro zaradio. No vratimo se na njegov core business, vratimo se na onaj posao koji je radio i zbog kojeg bi u stvari trebao biti razriješen. Činjenica je da je imenovanje gospodina Bačića bio politički dogovor HDZ-a i Mosta prije 4 godine. Da, to je bio politički dogovor. Mi praktički do same rasprave nismo znali je li on postignut, tko će na kraju završiti kao ravnatelj HRT-a. I kao ravnatelj je završio čovjek čija glavna karakteristika i glavni motiv da bude izabran nije bila kvaliteta njegovog rada, nego kvaliteta njegovih poznanstava i njegovih osobnih veza i odnosa. I to je to. On je bio čovjek koji je bio spreman odraditi posao. A taj posao je od prvog dana krenuo loše. HRT se pretvorio u glasnogovornika vlasti, kvaliteta programa se srozala, a naravno, kako to obično biva, sa kvalitetom programa pala je i gledanost. HRT se pretvorio u kuću koja tuži vlastite novinare. I Hrvatska zbog toga pred međunarodnim udruženjima novinara kontinuirano završava na stupu srama. Kontinuirano završava na stupu srama jer se pokazuje kako jedna javna institucija blokira ljude da rade svoj posao. Važan posao za demokratsko društvo. A to je pravovremeno, pravovaljano i istinito obavještavanje onome što se događa u državi. Istovremeno, dok se neki novinari tuže, drugi dobijaju otkaze. Ili istovremeno dobiju i tužbu i otkaz. To je poseban specijalitet HRT-a u doba gospodina Bačića. Novinari dobiju otkaz, onda se vodi sudski spor, novinari sudski spor dobiju, vrate se na HRT-u, moraju im se platiti zaostaci, sa kamatama naravno, a onda dobiju otkaz ponovo. Sve kako bi se ovaj krug ponovio. A tko to plaća? Pretplatnici. Građani ove zemlje. I nikom ništa. Mi u SDP-u naravno da podržavamo razrješenje gospodina Bačića. Naravno. Ali ne samo iz razloga koji su navedeni u prijedlogu nadležnog odbora. Razlozi su puno širi. Dio njih sam naveo do sada, a sa razlozima zbog kojih podržavamo ovu odluku o razrješenju, moram završiti sa onime što je davno trebao biti konkretan razlog da gospodin Bačić dobije nogu. Ako činjenica da je HRT od javnog servisa pretvorio u instituciju glasnogovornika HDZ-a, HDZ-u ne može predstavljati razlog za razrješenje iz vrlo objektivnih razloga, onda činjenica da je gospodin Bačić skrivao zlostavljanje i uznemiravanje na HRT-u bi svakom poštenom i dobronamjernom u ovoj zemlji trebao biti razlog da se tog čovjeka makne sa pozicije. Ako borba protiv zlostavljanja nije samo mrtvo slovo na papiru, onda se ona mora pretočiti u konkretne mjere i poduzimanje radnji protiv onih koji to zlostavljanje štite, koji to zlostavljanje skrivaju, a koji zlostavljačima dopuštaju da se smiju u lice svojim žrtvama.
Gospodin Bačić je bio takva osoba. I u konačnici, zbog toga mora otići. Na kraju svešćemo se na to da će čovjek dobiti razrješenje zato što se nije mogao pojaviti na poslu. I to je određena poetska pravda. Jer kakav mu je bio cijeli mandat, takvo mu je i razrješenje. Mi u SDP-u stoga itekako pozdravljamo ovu odluku i za nju ćemo glasati. Ali isto kao što ćemo glasati za razrješenje gospodina Bačića, tako ne možemo podržati imenovanje gospodina Kunića. Naime, pogledajmo koji je posao koji je on do danas obavljao. Ravnatelj programa HRT-a. Ravnatelj programa HRT-a. Kuće koja već 2 godine nema program rada. Ne može donijeti program rada. HRT nije u stanju donijeti program rada jer postoji ozbiljan šum u komunikaciji između nadzornog odbora, programskog vijeća, glavnog ravnatelja. A mi čovjeka koji bi trebao biti zadužen za program HRT-a, koji se, ponovit ću još jednom, već 2 godine ne može donijeti, sada trebamo unaprijediti. Potpuno neprihvatljivo. Već sam rekao, kvaliteta programa HRT-a se srozala na najniže grane. Na razinu onoga što je bio u 90-im godinama, pod obradom Kosovcem i sličnim. Kvaliteta programa pada, gledanost pada, a mi ćemo onda osobu koja je zadužena za taj program nagraditi, tako što ćemo ga unaprijediti. Poštovane kolegice i kolege, imenovanje Renata Kunića biti će samo nastavak propadanja Hrvatske radiotelevizije. I kao što svatko tko imalo drži do toga što bi HRT trebao biti, ne onoga što je, nego onoga što bi trebao biti, mora podržati odluku o razrješenju gospodina Bačića, tako na potpuno isti način ne bi smio podržati odluku o imenovanju gospodina Kunića. Hvala.